Vidimo, i Amerika je sada pristala poslati svoje Abramse, Njemci očito dali zeleno svjetlo za Leopard, imamo li mi nešto tenkova oklopnjaka što bismo mogli poslati u Ukrajinu? Pa gledajte, o tome će odlučivati Ministarstvo obrane, pretpostavljam da imamo. I nije tajna, dakle, Hrvatska je cijelo vrijeme na strani Ukrajine, podržava Ukrajinu zajedno sa međunarodnom zajednicom, zajedno sa asocijacijama na kraju krajeva kojima pripada to i EU i NATO. Prema tome, ne vidim razlog zašto ne. Imamo, znači, u skladištima na... Pa vjerujem da imamo, da. Ne slažete se onda s predsjednikom kad kaže da je loše stanje na lageru? Pa stanje na lageru, govorimo o operativnom naoružanju, postoje i nekakve rezerve. Dakle, postoje oružje koje mi ne koristimo i koje stavljeno van operativne upotrebe, a i dalje u skladištima. A dok obzirom na glasovanje u Saboru, da nije prošla pomoć ukrajinskim vojnicima u obuci i na stavove predsjednika, neka značajnija vojna pomoć Hrvatske Ukrajini bili, ako bi se opet pitalo i Sabor, a treba se pitati... Dakle, ajmo odmah u startu odvojiti kruške od jabuka. Vojna pomoć Ukrajini, što se mene tiče, nije prošla samo iz jednog razloga, a to je što nije poštivana procedura na kojoj je tog momenta vrhovni zapovjednik i predsjednik Republike inzistirao. Što se mene tiče, govorim sad u svojim. Što se tiče ostalih, to ćete njih pitati. Dakle, Hrvatska je dio, kao što sam rekao, zapadnih asocijacija. Ne skačete pobogu sa brodom u Oluji i idete se spašavati. Ostajete na tom brodu i idete do kraja. To je jedan odgovor na pitanje i moje razmišljenje. Slažete li se s predsjednikom da je to proksi rat između Rusije i NATO saveza? Manje je bitno da se ja slažem sa predsjednikom. Ne mislim da je to ikakav proksi rat. Mislim da je to rat Ukrajine i odnosno da je u pitanju ruska agresija na Ukrajinu koja se pokušava svim svojim znanjem, htjenjem, voljom, žrtvovanjem obraniti od te agresije. To je to. Svijet joj u tome pomaže, jasno da tu ima i političkih interesa i svega, ali na kraju krajeva rat se vodi zbog politike, zar ne? A nije li najmanju ruku neobično da predsjednik iznosi takve teze, članica sa NATO-a... A zašto vi sad mene pitate da cijelo vrijeme komentiram predsjednika? Ne, dobro, on je ne padam na pamet. Pitajte predsjednika da komentira sam. Što dobro, ali to je jedna prilično zapošta. Jeste vi to doživjeli po prorusku izjavu predsjednika? Šta? Jeste to doživjeli kao prorusku predsjednika? Ne, nisam ni jednu izjavu doživio kao prorusku. Znam dobro da predsjednik nije nikakav. Kao što ni nitko u Saboru nije nikakav proruski čovjek, dakle, predsjednik ima svoje viđenje načina na koji bi zaštitio hrvatske interese. Ja također mislim da smo mi mala zemlja i da u prvom redu moramo voditi brigu o sebi. Ako ne vodimo sami brigu o sebi, vjerujte mi, nitko i neće voditi o nama, a tu priču smo kraj kraja već gledali, ako se ne varam. Sjetimo se. Dobro, govorimo o službenoj politici, službenim asocijacijama, čije su mnogi članice. Zato pitamo za te stavove predsjednika, da bi vi komentirali što vam govorite. Pa, odgovorio sam vam. Predstavnik službene politike, a Hrvatska samo da je članica. Dakle, odgovorio. Ja sam odgovorio u tom dijelu na vaša pitanja. Što imamo mi od tenkova? Ma dajte, molim vas. Pa imamo, pretpostavljam da imamo svašta. Imamo 84-ke, imamo 72-ce, vjerojatno i još neke druge tipove i to je to. Nemojte me sad pitati. Jel bi to Ukrajincima koristilo i o to mislim? A gledajte, o tome mora Ukrajina prvo samo odlučiti da li im je to potrebno. Mislim, realno, neću otkriti veliku stvar ako vam kažem da nijedan od tih tenkova se ne može mjeriti ni sa Leopardom, ni sa Challengerom, ni sa Abramsom, prema tome. Zaključite sam, Ukrajina iskazuje potrebu, ako se ne varam, za nekakvih 300 tenkova, najmodernijih tenkova zapadne proizvodnje. Ovog momenta je u igri nekakvih 90-100 tenkova od cijele međunarodne zajednice koju je međunarodna zajednica u stanju poslati. Zaključujte sam. To je neka tehnologija koju oni poznaju, ne bi morali nešto previše prolaziti obuku? Pa mislim da je tehnologija, nažalost, tehnologija koju mi imamo,
kad su u pitanju oklopna borbena vozila, posebice gusjeničari, da je, ipak pripada nekom drugom vremenu, ne ovom sada.